Multitasking, aktualizacija u multimedijskoj umjetnosti je naziv rada. Multitasking je pojam preuzeti svijeta kompjuterske tehnologije, kao istovremeno rješavanje više zadataka ili procesa, pa možemo govoriti o kompjuterskom i humanom multitaskingu, iako se u kompjuterskom multitaskingu izvršavaju jedan po jedan zadatak, složenim raspoređivanjem izgrađuje se svijet iluzornog paralelizma, poznat kao simetrično multiprocesiranje. Humani multitasking najčešće kritiziran kao istovremeno obavljanje više banalnih radnji, primjerice telefoniranje, vožnje automobila, što najčešće dovodi do poremećaja pažnje i oštećivanja kratkoročnog pamćenja. Međutim, i taj se problem može riješiti ponavljanjem i vježbanjem, posebno ukoliko su zadaci dovoljno interesantni ili zabavni. Znanstvenici smatraju da je takova kontinuirana pažnja parcijalna i specifična za multitasking, te da se takvo poimanje ne odvija dovoljno duboko. Kao primjer najpopularnijeg i najkomercijalnijeg multitaskinga posebno se navodi medija multitasking, istovremeno korištenje interneta, weba, e-maila, elektroničke pošte, televizije, telefona, radija, videoigara, CD playera itd. Istraživanja su pokazala da nisu samo mlađe generacije vješte u ovom multitaskingu, nego su to jednako i stariji, naglašavajući da je ostao problem pometanja pažnje i informiranja na uštrb učenja. Međutim, mi ćemo ovim radom uvesti pojam multimedijske umjetnosti u području multitaskinga i nastojati dokazati da je posebno pogodna za njegovu primjenu svojim, dakle, izrazitim kapacitetom orkestrirane i doživljene umjetničke akcije, te izuzetno pogodna za ukorjenjivanje bazične energije egzistencijalnih uporišta u autentičnosti i organskoj memoriji. Arhetipizacija slika multimedijske umjetnosti. Umjetnička multimedija može biti kombinacija s tehnološkom ili samo antropološka multimedija. Vrlo dojmljivi primjeri antropoloških i umjetničkih multimedija su arhetipizirani performans zagrebačkog kugla glumišta iz razdoblja 70. i 80. godina. Skupina studenata, uglavnom filozofskog fakulteta, okupljena u ovom glumištu, kretala se začudnim pokretima ulicama uz učuđujuće zvukove instrumenata i njeme ekspresivne izvođače, koji bi putem svojih, recimo to antropološkim rječnikom, aura u stanjima dvojnika, postojali tvorci arhetipskih slika. Publika ih je jednako tako slijedila nijemo, gotovo hipnotiziranom, ničim ih ne ometajući, ali postojeći zajedno s njima antropološka medijacija umjetničke akcije podizanja svijesti u okolišu po okolišu. U tom svojevrsnom teta stanju svijesti, dakle stanju intenzivne budnosti u naročitom dubokom snu, spoznaje kroz iskustvo su trenutno i potpuno se nahodile intuicijom. Iako se slažemo s idejom da arhetipizacija umjetnosti nosi određene opasnosti, koje neki znanstvenici multitaskinga prepoznaju po uskom grlu ili bottleneck stanju tijela u sivoj kaotičnoj zoni, ipak, suprotno sumnjama doktora Sea Dalića u nadahnutom dijelu Najava filozofije medija, ovdje kroz fragmentaciju mita, slika u životnom Milanu kao prirodno emanirana i tijelu potreban podržaj nije zamijenila čovjeka za sjenu, te tako nije manje vrijedna niti suprotstavljena zvuku i izvornom govoru. U observaciji dr. Alića, dakle, s naše strane očekivano nije iskazano dublje doživljavanje vizualnih umjetnosti, koje pak uključuju i duboke afekte kojima slika, kao arhiv slike svijeta, pruža kroz njeno brujanje autentični individuacijski kapacitet. Intelektualna intuicija, dr. Alić sasvim je ispravno na kraju Najave filozofije medija na tragu strukturalne intuicije i integralne svijesti u umjetnika praktičara slobode, kao razrješenju, dakle, robovanju medijima. Medijske manipulacije opasne su istina, ali u smislu u kojem je medij sklon postati sadržajem poruke, skriva se i integrativnost multimedijske autentičnosti u multimedijskoj umjetnosti. Tako je koincidencijskim sinhronicitetom pokrenut multitasking multimedijske umjetnosti u kojem se procesu, u slučaju kugla, glumišta i obična pozadinska buka percipira i uključuje u rad. Tako u multitaskingu može govoriti o intelektualnoj intuiciji,
koja percipira kroz nesvjesno putem empatije i koja kombinira empirijske podatke i pojačane observacije prodirući kroz površinu same stvarnosti. Istovremenim ovim intuitivnim percipiranjem postiže se zapravo stanje kontemplacije u kojem pojedinac bira slobodno prema svom nahođenju impulsa onoga što želi. Transcedirajući siromašnu razinu uobičajene svakodnevne percepcije, multimedijski umjetnik multitaskingom izbjegava konceptualizaciju znanja i ulazi u područje percipiranja egzistencije, senzibilizirajući sva svoja čula, propitujući granice, koincidencije i fenomene. Pojavljivanje egzistencije kroz multitasking, multimedijske umjetnosti. U pojašnjenju fenomena multitaskinga, multimedijske ili multimedijalne umjetnosti, o tome kako to svijest izbija u krilo bića i kako izgraditi neposredan i nekognitivan odnos sebe prema sebi, iscrpno smo se poslužili spoznajama francuskog filozofa, ali i umjetnika egzistencijalizma, Jean-Paul Sartre. S obzirom na neposrednost spoznavanja egzistencije, jasno je da Sartre vidi u svijesti otkrivajuću intuiciju. Glede diskusije o tehnologiji, treba odmah reći da Sartre ne umanjuje humanistički identitet čovjeka ukoliko on koristi tehnologiju, negirajući ili ništujući sebe, jer ju on u konačnici asimilira. Baš kao što i mi smatramo da je antropologiziranjem tehnologije čovjek povećao svoju svijest. I pri tome se nije kibernetizirao, odnosno niti eksploatirao ideju humaniteta sa stay human, niti postao transhuman, razumno, afektivno, intuitivno posjedovan jedinstvo lokalnog okruženja u kakofoniji i harmoniji sfera, fenomenološki je i egzistencijalno iskazano u koincidenciji, a potom asimilirano multimedijskom umjetničkim zahvatom, te zapravo postaje humanizirano kao antropološki humanizirana tehnologija. Posebnu važnost multitaskinga, bilo tehnološke, bilo umjetničke multimedije, čini proces koincidiranja umjetnika s drugim. Cijeneći i svoj duh i svoje tijelo, umjetnik neće zaboraviti niti jednu od tih dimenzija, kako je to Sartre lucidno prigovorio za svijest Hegela. Citat, ali ako Hegel zaboravlja sebe, mi ne možemo zaboraviti Hegela. Kraj citata. Nego ćemo susresti drugoga ili kao bivstvovanje u paru sa drugim, ili tako da ćemo zapravo koincidencijom egzistirati izbijanje vlastite svijesti kroz drugog i dosezati svoje biće. Taj apsolutni događaj Sartre možda pretjerano vidi kao distancu, nelagodu, stid, strah, a naziva ga procesom obremenjavanja. Mi smatramo da bi se izbjegla reakcija stidom dok proživamo drugog svojom objektivnošću. Osvještavanje kroz drugog treba preuzeti kao odgovornost, sebe kao slobodan projekt ili kao uzrasnu ljubav, ljepotu i divljenje, jer postajemo angažirani dok naprosto svjedočimo ukorjenjivanjem. Istovremenost mogućnosti ovog multitaskinga, multimedijske umjetničke spoznaje, nudi nam takvu šansu da kroz drugog, koji isto tako angažiran, otkrijemo tajne svog bića. Evo, završavam. Dakle, Sartre navodi jednu zanimljivost o subverzivnom gubitku identiteta koju možemo primijeniti na trenutak aktualizacije u multimedijskoj umjetničkoj akciji. Citat, postoji jedna intencija da se izgubi svijest kako bi se poništio zastrašujući svijet u kojem je svijest angažirana i koji preko nje dolazi u biće. Kraj citata. Pa tako onda osvajamo ponovno to svoje biće jer nismo sloboda koja se estetski i etički otkriva i, citat, samom činjenicom da biće za sebe egzistira, vrijednost izbija da bi progonila njegovo bistvanje za sebe. Nije čudno stoga da i novi napisi nekih američkih istraživača multitaskinga nisu dovoljno duboko proniknuli u mogućnosti ni kompjuterskog niti humanog multitaskinga u ljudskoj egzistenciji. U tekstu Meet Multitaskinga dr. Christine Rosen analizira u časopisu za tehnologiju i društvo rutinske radnje u procesu multitaskinga kao štetne za kratkoročnu memoriju i produktivnost na poslu u smislu ometanja pozornosti i infomanije. Iako sasvim ispravno znanstveno potkrepljuje to stanje iz prekidane pozornosti koje se zove Attention Deficit Trait ili ADT, i smješta istraživanje gadgeta u svijest poslovnih ljudi, tek spominjući optimistične stavove psihologa Davida Mayera i proces adaptivne, egzekutivne kontrole,
Ipak jasno je da mogućnosti multitaskinga u kreativnom svijetu umjetnosti nisu istražene i ne trebaju biti svođene na popularne razine promišljanja. U zaključku, ključni proces umjetničkog multitaskinga je, kao što Sartre objašnjava kroz filozofiju egzistencijalizma, proaktivno egzistiranje tijela, a mi dodajemo intenziviranjem doživljaja afektivnim spoznavanjem, discipliniranim stišavanjem uma i jačanjem pozornosti. Iako većina istraživača govori o jakom stresu i porastu adrenalina u intenzivnim situacijama multitasking operacija, mi smatramo da se sasvim suprotno tome u performativnim multimedijskim umjetnostima multitaskom postiže duboka kontemplativna stanja kroz koja doživljenu egzistenciju možemo podešavati i rekreirati. Hvala.